view. Love you, Emmy, dude. Recognize. Poštovani dragi gledatelji, Ivan Vilibor Sinčić je moj večerašnji gost, kandidat za predsjednika Republike Hrvatske, najmlađi među njima. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer, hvala. Jeste bili iole uvrijeđeni i povrijeđeni kad vam se onako pokroviteljski jedan od protukandidata obraćao sa sinko, sine ili tako nešto? Jesam, to me je povrijedilo. Povrijedilo me i što je dan prije gospodin Kujundžić kazao kako su naši programi slični, što uopće nije točno. Međutim, on me u emisiji htio isprovocirati, ja nisam na to nasio. I to je vrlo dobro završilo. Kako je došlo do toga da se uopće pozabavite mišlju i kada mi prvi put i zašto palo na pamet da biste mogli biti kandidat za predsjednika? Dakle, moja kandidatura je nastavak našeg dugotrajnog rada, rada Živog zida, kroz 3-4 godine. Mi smo do sada izlazili na sve izbore, pa smo odlučili da netko mora ići i na ove izbore i ovu utakmicu. Vodstvo je odabralo mene jer sam se istaknuo u našem radu, jer sam se istaknuo u sabotaž deložacija, u odnosu sa medijima i tako dalje. Mogao je to biti bilo kod drugi, mi imamo jako mnogo kvalitetnih mladih ljudi, obrazovanih i tako dalje. Kako ste, recimo, tu noć proveli, ali zaokupila ova ideja da je to ipak nešto preozbiljno, da je moguće biti predsjednik Republike Hrvatske, ipak izazov. Nije to samo tako kandidirati se ili vam je to bilo rutinska stvar? Pa, znali smo da ako mi to ne napravimo, da će hrvatskom narodu biti ponuđene samo ove stare potrošene alternative, da će još više biti razočaran, da će još više propasti. Mi smo to morali napraviti, mi smo to i napravili. I evo, sad smo kandidati. Lansirali smo se, dakle, u tu kampanju. Četvrta smo opcija, ajmo reći, to jest druga opcija, jer tri kandidata glavna, ajmo tako reći kako ih mediji nazivaju, su zapravo jedan te isti sustav. Ja sam napravio ovaj intervju, dakle, nakon ovih nekakvih pitanja, da se malo upoznamo, po vašem programu. Mislim da je to najpoštenije da čujemo zapravo što vi to nudite i zašto biste uopće danas sutra mogli biti predsjednik Republike Hrvatske, a ako biste to i postali, što bi nakle Hrvatska od vas mogla očekivati. Vaše, ne prvo običaj, nego prva točka vašeg programa, uspostava je monetarne suverenosti. Vi kažete, moć stvaranja novca vratiti društvu i oduzeti ga privatnim bankama, te razbiti dužničko ropstvo i nelikvidnost. Da. To je puno toga tu rečeno. Dužničko ropstvo je jedno, nelikvidnost drugo, pitanje misli koja nelikvidnost i tako dalje, insolventnost, etc. Ali što je temeljna intencija toga, te uspostave monetarne suverenosti? Dakle, osnovna ideja jest osloboditi ljude dugova, osloboditi ih dužničkog ropstva, osloboditi ih toga da im pola plaće odlazi na kredit, da im švicarac divlja, da ih koje kakvi lihvari ili Raiffeisen zadruge pljačkaju i tako dalje. Ono što je potrebno napraviti u toj točki, inače to je dugoročni plan za Hrvatsku, to nije nešto što bi i predsjednik sam mogao provesti. Ja sam iz tih 16 točaka sveo 3 do 5 koje su ovlasti predsjednika i nešto o čemu bi predsjednik trebao govoriti. Konkretno ta suverenost,
Dakle, ljudi obično misle da novac stvara centralna banka, Hrvatska narodna banka, a da privatne banke samo posuđuju nečiju štednju. Međutim, nije tako. Naša se centralna banka nalazi u blokadi, ona ne stvara novac od 1994. godine, a to su pravo uzeli isključivo privatne banke. Dakle, kad vi uzmete kredit, banka tog časa stvori novac, a ne posudi vam znači novac nečije štednje. To možete naći u bilo kojem udžbeniku monetarne politike. Dobro, ovdje se također govori o nelikvidnosti. To su premasivne stvari da bi se možda u jednoj rečenici elaborirale. Ili mislite zaista da je moguće ljudima samo eto tako obećati, mi ćemo se pozabaviti nelikvidnošću pa će ona nestati ovako, harbit. Kako biste riješili problem nelikvidnosti? Dakle, nelikvidnost je jednostavno nedostatak novca u sustavu. Od kad je počela kriza 2008. godine, u sustavu nam jednostavno kronično nedostaje novca. Mnogo više kredita dakle, se otplaćuje, to jest nego što se izdaje novih. Stalno se govori i u medijima, ekonomisti govore kao ne može biti razvoja kad ljudi ne uzimaju kredite. Ono u čemu smo sada je monetarna kontrakcija. Dakle, naša novčana masa se smanjuje i nedostaje jednostavno novca da se obave sve te transakcije, da se otplate svi ti dugovi. Zašto je tome tako? Zato što smo ušli dakle, u proces monetarne kontrakcije. Jednostavno, nema dovoljno novca da se sve te obaveze podmire. Od nekog treba neki novi novac doći, biti stvoren investicija neka. I u drugoj točci govorite o sličnoj temi. Govorite o tom otpisu dugova, ali malo širite temu. Kažete da je vaš cilj osloboditi zemlju siromaštva, građane naravno siromaštva, gospodarstvo od poreznog i kreditnog terora i bremena, sankcionirati neodgovorne banke i učiniti proizvodnju isplativom. Što to znači sankcionirati neodgovorne banke i kojim kriterijima bi mi i kojim mašinom mjerili odgovornost banaka? Prije svega je odgovornost na Hrvatskoj središnjoj banci, Hrvatskoj narodnoj banci. Mi znamo reći često da nije ni Hrvatska, ni narodna, ni središnja. Njezin posao, jedan od zadaća, ima ih 10-15, je da pazi što rade privatne banke, ona im mora dati dozvolu za rad. Međutim, u Hrvatskoj imamo niz tih skandala, niz tih divljanja. Uzmimo samo za primjer ove lažne Raiffeisen zadruge koje su se prikazivale kao legitimne i da su povezane sa ovom, ajmo reći, pravom Raiffeisen bankom, iako nemaju dozvolu za rad Narodne banke, nisu registrirane nigdje u sudovima. Imamo tu zatim skandal Hypo banke i Sanadera, težak 50 milijardi, imamo slučaj sa francima, imamo niz slučajeva i ljudi koji se nama javljaju kad im bez ikakvog razloga dižu kamate, imamo slučaje valutnih klauzula i tako dalje. Dakle, zemlja Hrvatska nema monetarnog suvereniteta, vlada je podređena bankama i to je nešto što centralna banka ne bi smjela trpiti ako se krše hrvatski zakon, imamo niz primjera da se krše. Trebalo bi tim bankama oduzeti dozvolu za rad u Republici Hrvatskoj. Ja ću odmah reći, naravno, kako ovo, a sami ćete se složiti, zemlja u kojoj je svašta moguće. Ja naravno ne odgovaram za stavove svojih kostiju i pri spomenu ovih konkretnih banaka, jasno, to nije stav niti moje kuće, nužno niti mene samoga, možda jest, ali kažem ne nužno. Dakle, danas sutra kad netko skoči na spomen Hypo ili Raiffeisena, to je stav moga gosta. Govorite o devalvaciji kune. Zašto mislite da je neophodna devalvacija kune? Dakle, 1994. godine centralna banka je blokirana, uvedena je kuna i tečaj je stavljen kvazi fiksan. Dakle, imamo danas tih nekih 7,5 kuna za euro i to sad varira plus minus 0,2-0,25. Taj tečaj je postavljen na omjer koji je nepovoljan za hrvatsko gospodarstvo. Dakle, nama je od 1994. u tom startu naša kuna je 30%, barem 30% je bila jača nego što je njena realna vrijednost. Precijenjena, upravo tako. Mislite da se pogodovalo izvozu? Apsolutno. Apsolutno se pogodovalo izvozu. To je dakle ta stara priča. Odnosno uvozu se pogodovalo, to jest izvozu iz drugih zemalja u Hrvatsku. Recite mi, meni govorite o presedanskom primjeru Ekvadora. Zašto? U jednom trenutku kad je bilo dakle, u vašem programu riječi o otplati dugova i preuzimanju banaka, naveden je primjer Ekvadora.
Da. Ekvador je jedan primjer kako se može jedna doktrina međunarodnog prava, to je doktrina nepravednog duga, iskoristiti u praksi. Dakle, ne može se vlada zadužiti. To može ili narod ili sabor. I ako je vlada uzela novac da ga koristi nelegitimno, da ga koristi za svoje stranačke mašinerije, za svoja privatna sredstva, možemo prema doktrini međunarodnog prava tražiti poništenje tih dugova. Jedan od takvih primjera je i Ekvador koji je uspio na taj način otpisati velik dio svog duga. Vi dugoročno ili u nekom srednjem razdoblju, jer na duge staze bi vjerojatno narod bio nezadovoljan naravno iščekivanjem, obećate i javne radove i velika zapošljavanja. To mi onako zvuči otprilike kao nekakav new deal, pa kakav to deal nudite Hrvatima? Kakvi su to javni radovi, kako je to masovno zapošljavanje i gdje vidite mogućnost takvog zapošljavanja? Pazite, mi imamo u Hrvatskoj jednu opustjelu zemlju. Vi ako idete tamo iza Siska, iza Karlovca, to su zapušteni prostori, prostori iz kojih se ljudi iseljavaju, tamo jednostavno nema ničega. Ono za što se mi zalažemo je da se stvore, da se pomoću novih investicija koje će doći prvo iz povrata novca otetog u pretvorbi i privatizaciji i drugo iz godišnje emisije primarne iz centralne banke u iznosu otprilike 5 do 10% novčane mase. Dakle, tim sredstvima mi bismo financirali projekte i uveli nova radna mjesta. Zapošljavali bismo ljude u svim sektorima. U poljoprivredi imamo silne resurse koje tek treba iskoristiti. Naši proizvodi će biti konkurentni zbog smanjenja birokracije, što je kasnije navedeno, zbog uspostavljanja realnog tečaja i zbog svih onih drugih stvari. Kako biste vratili taj novac? Evo, predsjednik Mesić u prvom mandatu je osvojio zapravo taj mandat obećanjem povrata novca. Tad se doduše nije znalo, pa je na naslovnici Globa sastalo da je isisan iz hrvatske privrede 2 do 8 milijardi, bila tako jedna posve slobodno lebdeća aproksimacija, uopće više ne znam čega, da li je to je bilo prije eura, pa se mislim govorilo o deutschmarkama ili u svakom slučaju nismo vidjeli ni filira, niti smo vidjeli jedan jedini kontor s kojeg je išto vraćeno. Kako biste vi to vratili? Prošlo je previše godina, prošlo je 15 godina. A osim toga, što mislite kao mlad čovjek, sad ne uopće ne smjeram novo sinko, nego na nekakvu ipak mladost koja sa sobom nosi veliku energiju. Je li vam previše tih laži? Mi ćemo vratiti novce, ali novci se to već 15 godina ne vraćaju. Tko zna uopće gdje su, tko zna zašto se ne vraćaju. Što vi mislite, recimo, vaša generacija? Zašto mi nismo nikada vidjeli ovoga ni kune, ni centa, ni eura, ni marke od svog tog pokradenog novca? Ja sam ovdje došao prije svega kao inženjer i kao političar. Ja zastupam određenu ideju, a ta ideja je, dakle, povrata svega što je oteto u pretvorbi privatizaciji. Uh-huh. Ova zemlja se pljačka još od 70-ih godina, kada je na onim obveznicama za izgradnju autocesta pokraden silan novac i poslan u inozemstvo. Tijekom pretvorbi privatizacije iz banaka je otet novac poslan na određene banke u inozemstvu i onda je s istih tih računa davan kredit Hrvatskoj. I to vam čini velik dio duga Republike Hrvatske. Dakle, to je jedno lihvarenje vlastitim novcem, gdje smo dva puta izgubili. Prvo nam je oteto, a zatim nam je dan taj isti novac kao kredit. Što se tiče konkretno gospodina Mesića, on je dio tih struktura koje su sudjelovale u pljački pretvorbe i privatizacije. On je od početka u tim strukturama i nemoguće je očekivati od njega da sudjeluje u vraćanju ikakvih ozbiljnih sredstava. Pa ovih par milijardi, to je smiješan iznos. Ako znamo izvješće, ako se ne varam, jednog američkog instituta, da je samo 2008. ili 2009. 10 do 15 milijardi eura iznešeno iz Republike Hrvatske samo na razini godišnje korupcije. To zna se točno gdje su ti računi i koji su to iznosi. Samo ne postoji politička volja. A kada govorimo o cjelokupnoj pretvorbi privatizaciji, to su stotine milijardi današnjih eura koji pripadaju hrvatskim građanima. Znači da postoji politička volja, a znano je da nikako je diktator, iako mi srećom nemamo diktaturu, ne mogu vladati bez političkih elita ili oligarhija. Mislite li vi da je nužno i da je moguće, ako je nužno, demontirati takav poredak? Apsolutno. Mi se zalažemo Kako? Za lustraciju. A je li?
Da. Znam li, vi često spominjete, tamo sam našao kod, recimo, spomena oružanih snaga od čega ćemo doći i sigurnosnih službi, ali i tada biste ilustrirali stanovite kadra, s čim se slažem, usput bude rečeno, ali da čujemo, evo, preliminarno, o kojoj vrsti ilustracije govorite i na koji način bi proveli? Dakle, govorimo prije svega o ilustraciji svih onih koji su sudjelovali u pljački, pretvorbe i privatizacije. Velik dio tih ljudi je došao iz onog bivšeg režima, neki su otišli u mirovinu, neki su se samo prebacili u nove stranke. Konkretno oko 70.000 u HDZ, oko 40.000 u SDP. Imamo rad jednog profesora sa sveučilišta japanskog. On je doktor društvenih znanosti, sve jako lijepo obrazložio. Na kraju krajeva mi to znamo isto kao građani Hrvatske. Očito ti ljudi, više ih je zanimalo sačuvati moć i položaj nego doista nekakve vrijednosti političke koje su zastupali. Protiv mnogih od tih ljudi, u svojem radu i u razgovoru sa drugim ljudima koji se bave tom velikom pljačkom, uvijek naiđete na 1400-500 istih ljudi, ajmo reći, to je nekih tih 200 bogatih obitelji. Možda je Tuđman znao o čem govori, možda nije. To je sad za povjesničare da rasprave. Protiv mnogih od njih već postoje kaznene prijave u državnom odvjetništvu. Neki su međuvremenu umrli. Dakle, ono što nam je potrebno, potrebno je uspostaviti institucije koje će baviti taj posao. Nisu li one prožete, preparirane istim tim ljudima? Naravno, zato upravo do sada nismo uspjeli gotovo ništa ni postići na tom putu. Naše državno odvjetništvo je nefunkcionalno. Državna revizija bi isto mogla bolje raditi, ako ona jest potvrdila da je, ako se ne varam, 95 ili 98% svih privatizacija nezakonito. To je izvješće podneseno Hrvatskom saboru. Gospođa Šima Krasić je bila ravnatelj revizije. Osim toga, imamo, dakle, cijeli niz tih slučajeva koje treba... Oprosti, samo jednu upadicu. Ja sam se bojao da nećete vidjeti tu vezu, zato da govorimo o nekakvoj mladosti, jer to nije hendikep, nego da pače prednost i ta vaša energija, ali ipak neki su se događaji dešavali kad ste bili kudi kamo mlađi. Ja sam ih, nažalost, svjedočio, nažalost, zato što eto, skupili su se godine, pa uviđamo tu vezu, ali vidim da vi spominjete. Mislite li da je moguće išto mijenjati u Hrvatskoj obzirom na tu naslinjenost i današnje vladajuće nomenklature na interesnu strukturu proizašlu iz onodobnog režima? Pustimo sad Jugoslaviju kao državu. Dakle, mislim na strukture koje su bile i partijske i sigurnosne i koje su se dobro pripremili za tranziciju. Naravno, kao što sam rekao, oni su još od 70-ih znali što će se dogoditi i pripremili su se za takav scenarij. Oni su imali, ajmo reći, 10 godina prednosti pred bilo kakvim zdravim snagama u 90-ima. Ali to je na kraju krajeva pitanje generacija. Jednostavno, kako vrijeme odmiče, određene strukture zamiru, izumiru, dolaze nove. Zamjenjuju ih. Ja sam, evo, predstavnik generacije koja ima volju, želju i namjeru preispitati sve te račune, preispitati sve te odnose, postaviti pitanje gdje je imovina naših baka, djedova, očeva i majki, zašto nam je oteta na takav način i želimo je naravno vratiti. Vi ste jedan od rijetkih, iako ste, eto, mlad čovjek koji zna da je to počelo 70-ih, ja ću vam rado neke tekste poslati pa ćete i dekadu ranije, a mislim da će izaći ovih dana jedna knjiga koja pokazuje da se radi o nekih 60 godina kontinuiteta za stvaranja odnosa i procesa. Lako moguće. Da, ali je fascinantno, mislim da imate svijest o tome da je cijeli proces počeo puno prije 90-ih, točno koncem 60-ih, početak 70-ih. Kad smo kod te ilustracije ipak učinimo sedam korak natrag, jer smo je samo spominjali u vezi nekih drugih procesa. To su, recimo, privatizacijski. Vi ne biste dopustili privatizaciju Hrvatskih šuma, voda, INA i tako dalje? Ne, naravno da ne bih dozvolio. Neke stvari, pogotovo one koje su esencijalne za život ljudi, su jednostavno javno dobro i ne bi trebale biti niti stavljene na tržište, niti u ikakvoj većoj mjeri ubačene u tokove novca, nego ih jednostavno treba čuvati kao javno dobro. Kao što je, recimo, zrak, za sada još ničije vlasništvo, tako bi to trebala biti i šuma u što je većoj mjeri, izvori vode i tako dalje. Kad govorite dalje o poreznoj i fiskalnoj reformi politici, kažete da je temeljni cilj smanjiti porezni pritisak. Da.
govorite i o dvije stope PDV-a. Da. Što točno imate na umu? Dakle, ako je porez 0%, prihod državne blagajne je gotovo nula, jel tako? Ako je porez prevelik, onda pak usisava novac iz ekonomije i tako dalje. Sad između te dvije krajnosti postoji, ajmo reći, neki optimalan porez. Prije svega znamo da je jedina politika dosadašnjih vlada bila ili rasprodati postojeći, ili uzeti kredit, ili povećati porez. Jednostavno postoji određena točka nakon koje više nema smisla povećavati porez. Evo, naš realni sektor se u ovom času jednostavno se mrvi, raspada se. Imamo velik porast broja nezaposlenih, ljudi nam se iseljavaju i tako dalje. Mi se zalažemo, dakle, za jedan model koji uspješno primjenjuje, na primjer, Turska. Oni imaju za uvoznu robu jednu stopu poreza, a za domaće proizvode drugu stopu poreza. Mislim da se konkretno radi o 18% za uvozne i 8% za domaće, ako nisu međuvremenu mijenjali. Da ne zaboravimo, prispomenite javne radove. Što je to? Dakle, javni radovi su, ajmo reći, jedan prvi korak. U sadašnjem stanju imate jednu bezvoljnost, apatiju, neorganiziranost, loše institucije. Sad treba iz toga ničega napraviti prvi korak. A najbolji način za to su upravo javni radovi. Dakle, masovna zapošljavanja, osnivanje novih poduzeća, novih tvrtki, koje poslije možemo i privatizirati i tako dalje, ako to bude najbolji model za njih. Najvažnija stvar u svemu tome je da ne gubimo vrijeme. Ne smijemo više gubiti ni trenutka. Čitao sam neko istraživanje da čovjek koji je nezaposlen 3 godine da gubi 70% radnih sposobnosti, a nakon 5 da je čak nesposoban za posao. Dakle, to je jedna politika sustavne nezaposlenosti koja dovodi, dakle, do uništenja čovjeka. Vi ste za izlazak iz EU i NATO-a. Kažete da Hrvatska odbacuje doktrinu neoliberalizma, hiperkapitalizma, sociodarvinizma te neokolonijalizma. Vi prepoznajete u tim institucijama, dakle u današnjoj EU, nabrojana svojstva? Da, ta točka govori jednostavno o tome. Dakle, to su neki dugoročni planovi. Mi danas vidimo da ima jedna Njemačka, ako se ne varam, 5000 milijardi duga, da ima jedno Ujedinjeno Kraljevstvo, da ima 10.000 milijardi duga, stanje u Italiji je isto katastrofalno, u Francuskoj isto, neke zemlje već su pokleknule, Španjolska, Grčka, da ne pričam dalje. Dakle, to je jedan opći strukturni problem duga i mi smo ponudili rješenje u obliku reforme financijskog sustava. To nije nešto što predsjednik može obaviti ili vlada, pogotovo ne jedne male zemlje u nekoliko godina. Dakle, to je generacijska borba, ali zalagat ćemo se za borbu. Jeste li vidjeli kako ste, to stalno se pozivate na tekstove, jeste li vidjeli, čitate li, mislim, tekstove druge strane, primjerice posljednjih tjedana ili mjeseci, cijeli niz teksta bio objavljen o kreposti tog kapitalizma, o tome kako on zapravo, da sad se našim govorim kapitalizma, ali hoću kazati sasvim ozbiljno, privrede tih zemalja pokazuju izuzetnu vitalnost. Ne pokazuju, mislim, ne samo stagnaciju, nego vi govorite o dugu Njemačke, ali Njemačka puca od jedrida. Da, naravno. Ja ne govorim nužno protiv kapitalizma ili za neki drugi sustav. Nama kao i državi i društvu, ali i cijeloj civilizaciji treba jedan novi model. Treba nam potpuno novi model i to je generacijska borba. Naravno, Njemačka, da, ima možda rast ove godine BDP, ako se ne varam, 0,1% ili prošle. Mogla isto tako imati pad od 0,1%, ali njezin razvoj se isto odvija posuđivanjem novca od privatnih banaka. Njemački dug konstantno raste. Dakle, upravo su vam te najrazvijenije države i najzaduženije. Vi ste de facto protiv bankokracije. Da, mi smo protiv toga da je društvo ustrojeno na način da postoji 5 ili 10% vjerovnika i 90 ili 95% onih koji su u dugovima, a kako je sad počela i kriza, sve više i u dužničkom roštu. To na neki način, kako da velim, jedna globalna reforma svijesti. Jeste svjesni toga da de facto tražite novu utopiju, jedan put između nečega što smo zamišljali kao komunističku utopiju i nečega što se pokazuje kao kapitalistička datost za koju, kak bi Žižek rekel, ne vidimo u trenutku alternative. Pa gledajte, mi prije svega tražimo... Ili možda posljedi, kako bi on rekao, točne Denkverbot, pa ovoga se možda ne smije da razmišljati o alternativi. Ali, anyway,
tražite zapravo novu socijalnu utopiju ili ako hoćete novi politički sustav? Moja uloga prije svega jest dignuti svijest naroda o tome. Uh-huh. Konkretno, nemojmo pričati o sljedećih 10 ili 20 godina. Dobro, možda bude i prije, ako se, jer vidimo da se diže svijest ljudi u ovom današnjoj civilizaciji koji se kažu znanje udvostručuje svake godine ili svake dvije godine. To je jedan strahovit porast, strahovito su i kretanja i svega toga. Ajmo govoriti ono što možemo konkretno napraviti sada za našu zemlju. Mi možemo strašno poboljšati položaj građana, samo da izmijenimo par stvari oko Narodne banke. Ne moramo mi sada raditi utopiju bankarsku ili nešto, totalnu reformu financijskog sustava. Minimum minimuma naše reforme i našeg plana je da centralna banka ne bude mjenjačnica i da hrvatski građani nemaju kamate od 70%, nego da imaju 2-3% kao što imaju zemlje sa institucijama koje rade posao kako treba, koje štite svoje građane. Ivane, vratit ćemo se odmah vama, samo idemo, kako smo komercijalna televizija, na reklamicu dvije i odmah se vraćamo u drugom dijelu emisije. Drage Zagrepčanke i Zagrepčani, danas ćemo zajedno kuhati i naučiti kako pametno odvajati otpad u kuhinji. Za vas ću pripremiti fini pileći Eingemachtes. Potrebna nam je piletina u komadima, luk, češnjak, mrkva, peršin, grašak i začini. Za noklece, jajca, brašno i voda. Nek se sada Eingemachtes kuha, a mi ćemo pospremiti kuhinju. Sad je važno da odvajamo otpad. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. I čini to često. Dobar tek. I tako 365 dana u godini. Kažu da putovanje od 1000 km započinje jednim korakom. I da je odredište samo točka na kraju, a put koji smo prešli, ono doista bitno. Naš cijeli život je putovanje. I svo vrijeme koje imamo, provešćemo putujući. I premda ćemo korak po korak stići tamo gdje idemo. Možda bi točnije bilo reći, putovanje od 1000 km započinje punim spremnikom. INA, 50 godina putujemo s vama. Ivan Vilibor Sinčić je dalje moj gost u studiju. Da, točno kažete, na kraju prvoga dijela ne bavimo se onim što će biti možda za 30 godina, nego se bavimo onim što možemo učiniti odmah sutra, jer mi u Hrvatskoj vremena pretjerano i nemamo. A ono što biste vi napravili, jedna od stvari, je poništenje pretvorbe i privatizacije. Nije li to i opet utopijski proces? Kako ćete sada, ja bih isto poput vas, znate, ja mislim da temeljno zlo ove zemlje, što je cijela zgrada, hijerarhija odnosa, sustav jednostavno socijalni nastao na jednom aktu neprava. Mislim da je ta pretvorba i privatizacija prazlo ove zemlje i zaista mislim da se njime treba pozabaviti. Ali, kako da se ovo sad vi i ja tim pozabavimo kad bi se gotovo sve urušilo? Ili što od toga se može sankcionirati? Prije svega, onaj dio koji se može sankcionirati odnosi se na novac, na kapital koji je iznešen iz ove zemlje, koji je otuđen od naroda. Mnoge nekretnine su već ili srušene, parcele su već bili prodane, neke nisu, negdje se može i na taj način djelovati. Postoji dosta imovine bivše SR Hrvatske koja se nalazi izvan današnjih granica Hrvatske, za koje država niti ne zna, niti ne mari. To je isto nešto što bi trebalo uzeti u obzir i vratiti našim građanima. To nije utopijski proces. Kao što kažem, određeni krugovi unutar Europe su čak pozvali neke moje suradnike i tamo im kazali da ovo je vaš novac, možete si ga slobodno vratiti. Samo ne postoji politička volja da to itko napravi. Zašto?
Mislite li da, evo slobodno govoreći, da oligarhija zapravo te račune prebacuje na svoja privatna konta? To jesu njihovi privatni konta. Dakle, određene strukture nastale pretvorbi privatizaciji su otele taj novac građanima i stavile na svoje račune u inozemstvu. I sada naravno da ga ne žele vratiti jer onda više ne bi bio njihov, nego bi bio vraćen građanima, oni bi dobili kazne, sankcije, oteta bi im bila imovina i tako dalje. Da, dobro, u zatvoru bi završili. Recite, vi biste mijenjali Ustav, svi bi danas mijenjali Ustav. Ne mislim sad samo na predsjednika Josipovića, nego sam predsjednik Josipović komentira da i Tomislav Karamarko očito priprema nekako ustavne promjene koje bi išle u jednom drugom smjeru. Iako ja mislim da bi se trebalo mijenjati Ustav, ako ništa drugo, onda se recimo osnaži ovaj sustav checks and balances, ali o tom jednom drugom zgodom, ja ću vas pitati, zašto biste vi mijenjali Ustav? Pa ovaj Ustav kakav imamo sada je, ajmo reći, kad bi se i poštovao, on bi bio neki pristojan Ustav. To bi bilo relativno pristojna stvar. Međutim, mi imamo svakodnevna kršenja Ustava. Naprimjer, unutra stoji da se vlada mora brinuti za gospodarstvo zemlje. Ona to uopće ne čini. Imamo odredbu da je dom nepovrediv, a ne samo da se ljudi deložiraju, nego se i protupravno upada u kuće, izbacuje ljude, imamo niz sudskih presuda itd. Ono što bi u ovom času stavio u Ustav je upravo ovo čime se mi bavimo, a to je da je zabranjeno, dakle, izvesti ovrhu nad jedinom nekretninom koja obitelji služi za život. Vi biste reformirali zdravstvo i zalažete se za demografsku obnovu. Kako, naravno da je lijepo to čuti, da biste vi ovoga htjeli imati u ovoj državi besplatno zdravstvo, ali znate, to baš i nije tako, mislim. Naravno. Netko to plaća, ne? Naravno, to sve će netko platiti. Platit ćemo mi sami. A u ovom sadašnjem sustavu, evo neki dan čitam, mislim da je bio jedan veliki list, da je zdravstvo već premašilo određene kvote koje je trebalo potrošiti i to je sustav koji ne održi. Ovaj sustav, ove vlade će sve više i više rezati, dok na kraju, mislim, nemaju više ništa rezati. To je jedan potpuni raspad sistema. Znam kolege, suradnici u bolnicama koji mi javljaju i govore mi, evo neki dan sam bio pred imunološkim zavodom. To je strašno što se događa u svim segmentima društva. Ovo što sam kazao besplatno, to isključivo znači dakle, da će iz fonda koji će biti financiran, dakle, iz doprinosa, će biti dovoljno novca za razvoj zdravstva. A novac upravo dolazi iz realne ekonomije koja će biti pokrenuta novcem koji će biti vraćen pretvorbi privatizacije i, kažem, i iz primarne emisije središnje banke u iznosu 50% godišnje. Spominjali ste u prvom dijelu renesansu poljoprivrede prije nego što vas, da, ajde s onim simpatičnim dijelom. Na vašim stranicama, tu gdje se govori o renesansi poljoprivrede, prvo što spominjete jeste legalizacija i sadnja industrijske i indijske konoplje. Vi ste svakako za legalizaciju konoplje, pa sad, zašto je to tako markantna stvar u vašem programu renesanse poljoprivrede? Mislim, da mi ste valjda zasaditi Slavoniju. Mislim, jako bi to bilo dosta okej. Okay. Onda ljudi mi onako sve jedno nakon nekog vremena kad bismo se pretvorili u jednu takvu državu. Ali zašto toliko inzistirati na grasu? Zbog... Pa to je jedna izrazito ozbiljna tema. Konoplja nije nekad, više nije što je nekada bila. Vi danas možete od nje raditi desetke tisuća proizvoda. Od hrane, od lijekova, od goriva, od biorazgradive plastike i tako dalje, od građevinskog materijala. Ima jednostavno jako mnogo primjena i dugo je bila nepravedno zapostavljena. Dakle, govorim o industrijskoj konoplji i svim sortama te vrste konoplje. To je nešto što može jako pridonijeti razvoju hrvatske poljoprivrede. Ako znamo da se, ne znam, kukuruz više ne isplati saditi, ako znam jednog načelnika općine koji je prestao saditi na svom polju kukuruz jer kaže da se ne isplati, očito moramo nešto promijeniti u načinu razmišljanja i u kulturama koje sadimo. Moramo prije svega gledati da ono što radimo da je isplativo, jer ako nije isplativo, na kraju će po tržišnim uvjetima i propasti. Što se tiče konkretno indijske konoplje, koja je druga vrsta konoplje,
Poznato je da se zapravo radi o biljci koja može se koristiti za liječenje. Istraživanja kažu da koristi se kod liječenja raka, da koristi se kod liječenja multiple skleroze, dijabetesa čak u nekim slučajevima. Dakle, ono za što se mi zalažemo, da svako može, ako želi, uzgojiti za svoje potrebe 10 recimo biljaka i koristiti ih za liječenje. Dio vaših kritičara, a ima i takovih, jer naravno nismo svi svima simpatični, kaže da ste na neki način pobornik teorije urote i da koketirate sa njima, da recimo ste za zabranu chemtrailsa, tj. Ovi tragova pare i tako dalje. Koliko ima ozbiljnosti u takvim prigovorima? Ili koliko ima ozbiljnosti u vašim zalaganjima za tako nešto? Gledajte, narod je uvijek u pravu. Moje glasačko tijelo jednim dijelom čine ljudi koje zanimaju takve teme, koje žele da se vidi što je istina oko toga. Dakle, ja se u tom smislu zalažem za istragu, za jednu temeljitu istragu u kojoj će sudjelovati i protuzračna obrana, i Hrvatska vojska, i Državni hidrometeorološki zavod i druge institucije čiji je to posao. Imamo nekoliko primjera, čak se govorilo o tome u Hrvatskom saboru, mislim da je Mirela Holi to spomenula. Imamo primjer iz Švedske gdje se isto o tome govorilo. Dakle, najmanje što dugujemo svojim biračima da se provede jedna istraga o tome, da znamo na čemu smo. Onda možemo govoriti dalje. Dobro, ali šta ako danas sutra netko, mislim, ili značajan dio vašeg elektorata počne zaista sumnjati u to da smo bili na mjesecu. Mislim, negdje treba podvući crtu ove ozbiljnosti. Pa naravno da treba negdje podvući crtu, ali mislim da je ovo... Jer pazite, znate, sve to izgleda sad neozbiljno, ali navodi ipak ovo na jednu ozbiljnu stvar. Vi ste protiv, dakle, dekontaminacije, to se podrazumija, zaštita okoliša. Doduše, Hrvatska je jedna od najčišćih zemalja, zabrana GMO-a i tako dalje. Na neki način se to dovodi u pitanje kad se onda spomene, mislim, ovoga chemtrailsa. Onda odjedno ljudi kažu, ah pa, evo, to sve skupa spada u nekakvu teoriju urote, čovjek nije i pretjerano ozbiljan, tako dalje. Kako vi sam razlikujete? I sam, dakle, hoćete kazati, ima oni koji mene podržavaju, oni traže, mislim, da se tu istina na čistac, ja moram odgovoriti na taj interes. Naravno, dakle, kao što sam rekao, to je nešto što postoji grupa ljudi koja traži da se to ispita. To nisu veliki troškovi i naravno da želimo odgovoriti na zahtjev naroda. Ok. Govorite i o reformi političkog sustava. Što bi reformirali i kakav politički sustav je onaj koji bi po vama bio ne sad idealan i abstraktan, nego koji bi bio sutra moguće implementirati u ovoj današnjoj Hrvatskoj? Dakle, govorimo o sustavu demokracije. Demokracija sama po sebi nije idealan sustav. Možda u nekim uvjetima neki drugi modeli bolje funkcioniraju, ali govorimo konkretno o modelu demokracije i o trenutnom hrvatskom izbornom sustavu. Evo, neki dan me pitaju što mislim o izboru predsjednika. Treba li se predsjednik birati u Saboru ili ne? Konkretno to pitanje je za mene vrlo jednostavno. Predsjednik se savršeno dobro bira sadašnjim. Po sadašnjem zakonu, jedino što kažem, trebalo bi više paziti kod glasovanja na brojanje glasova i na ove birače duhove, kako sam ih nazvao, koji postoje na popisima, ali ne postoje kao živi ljudi. Konkretno, druge reforme izbornog zakona, govorio sam o tome da bi trebalo smanjiti izborni prag sa 5% na recimo 3%, da bi trebalo smanjiti broj saborskih zastupnika. I se ne bojite nikakvih ridikula onda u Saboru. Bio je, mislim, argument koji je, ja mislim, groteskan, jer jednako u Hrvatskoj ovaj duopol ne jamči da nemamo ridikule. Bio je najčešći argument, čujte, ako snimimo praga, onda će se koje čega nakupiti u tom saboru. Vi se ne bojite tako ovoga. Pa to bi se moglo dogovoriti, zato je potrebno skupiti, to je jedna mjera, skupiti određen broj potpisa, predlažem 10.000 za bilo koju listu ili stranku da se uopće kandidira i da sastavi listu. Mi danas imamo na izborima, konkretno za Sabor, neke stranke, nakupi ih se, ne znam, 20-30, od kojih neke nemaju ljude ni da sastave tu listu. Nekako navuku i to je nešto što bi trebalo izbjegavati. Ako želiš sastaviti listu, sakupi 10.000 potpisa da znamo da određen dio, dakle, biračkog tijela stoji iza tebe i onda možeš se natjecati.
Kad govorite o energetici, infrastrukturi, etc., govorite o izgradnji Pelješkog mosta, preferirate gradnju željezničke mreže, a ujedno, koliko vidim, i za besplatni ste internet, što je super stvar. A recite mi, što mislite, zašto već tome nije tako? Mislim, svi su za to. I inače vaš program je na neki način, danas je jedan moj prijatelj rekao na dobru metaforu, zrcalo, na neki način katalog želja brojnih političara, ne samo ljudi ove zemlje. To je fascinantan fenomen. Da se u ovom programu zapravo ogleda jedan, nemojte se naljutiti, i populistički s jedne strane, ali s druge strane, što je posebno indikativno, jedan proces ovoga, zapravo izricanja ovakvih stava koji je tamo traje od sredine 90-ih. I sad, kad gledam ovaj vaš program, on ga na neki način rezimira i sažima. I temeljno je pitanje, mislim, zašto mnoge stvari već nisu realizirane? Čujte, i vi ste za Pelješki most, i vi ste, evo, kažem, za razvoj željeznica. Mi ovdje trabunjamo, mislim, o toj, recimo, nizinskoj pruzi već dobrih godina, kako mi dolaze gosti. Što vi mislite, zašto se ti projekti u Hrvatskoj ne realiziraju? Zato što nema političke volje i zato što nema novca. Novca nema zato što, kao što sam već objasnio na početku, što god država želi napraviti, mora se zadužiti kod privatnih banaka. A one ne moraju, ako ne žele, poduprijeti taj projekt. Slično je i sa privatnim projektima. Mnogo je lakše dobiti kredit za potrošnju na uvoznu robu ili na bilo kakvu potrošnju nego na nekakvu investiciju, projekt i tako dalje. Sada imamo te europske fondove. Tu su isto dosta stroge mjere. Mnogo toga se neće uspjeti iskoristiti. Dakle, iz onoga što ja govorim, jednostavno kažem koja je moja politička volja. Da, ja ću to napraviti. Ja sam sa minimalnim sredstvima od nula izgradio svoju stranku i imam rezultate u sprječavanju deložacija. Kada bih imao više resursa, mogao bih napraviti mnogo više. A što se tiče novca, rekao sam otkuda bismo sve to financirali. Povrat novca od pretvorbe i privatizacije i dakle emisija novca iz središnje banke u iznosu 50% godišnje, a da ne izgubi vrijednost. Govorite također o besplatnom obrazovanju. Kojem besplatnom? Dakle, nije besplatno, nego će to platiti društvo. Mi znamo danas da razvijene ekonomije imaju otprilike 5% stanovništva zaposleno u poljoprivredi, 20 do 25% u industriji, a sve ostalo su usluge. Možemo govoriti o ovom tercijarnom sektoru za koje je potrebno dakle, manje znanja, na primjer konobari ili srodna zanimanja. I možemo govoriti o ovom kvartalnom sektoru dakle, za koji je potrebno mnogo više znanja. I upravo u tih 70% mora biti moć i budućnost hrvatske ekonomije. Mi moramo ulagati u znanje i povećati količinu znanja koje ima društvo. A naravno to se ne može ako režete prijevoze učiteljima, ako djeca neka nemaju niti osnovna primanja, ako njihovi roditelji nemaju niti minimalac itd. Dakle, potreban je jedan cjelokupni Država će. Da, država kao refleksija društva, ali, kao organizirano društvo. Nije li to sad već, ne znam koji put da kažete da će država to platiti. Ta država bi trebala biti jako bogata da sve to poplaća. Naravno, govorim dakle o tome što se događa kada se pokrene razvoj prema ovim točkama o kojima sam govorio. Dakle, kada prvo oslobodimo ljude iz dužničkog ropstva, kada ih zaposlimo u iskorištavanju postojećih resursa, nakon toga i nakon povrata imovine imat ćemo kapital da pokrenemo proizvodnju, da pokrenemo realnu ekonomiju i iz tog bogatstva onda iz poreza, izdavanja možemo financirati takvo zdravstvo i takvo školstvo o čemu sam govorio. Ova sadašnja država to nikako ne može i nerealno je očekivati. Na početku mislim sam spominjao to da dva put spominjao ilustracije, jednom u povodu obrambenih i sigurnosnih snaga. Koja je tu vrsta ilustracije posredi i koji je program posredi kad govorite o obrambenim snagama Republike Hrvatske? Dakle, govorio sam o ilustraciji ljudi u institucijama koje sada postoje. Konkretno u ovlasti predsjednika su vojska, obavještajne, odnosno tajne službe i diplomacija. Te ljude su postavili bivši predsjednici, postavili su predsjednici, kako ja to volim reći, koji su iz istog legla kao i ovi ljudi koji su sudjelovali u pljačci i privatizaciji. Ti predsjednici nisu dovoljno radili na
čišćenju tih struktura. Dakle, potrebno je prije svega te tri institucije u ovlasti predsjednika, a naravno i državno odvjetništvo i tako dalje, lustrirati. Potrebno je staviti kadar koji će biti sposoban obaviti posao, koji će onu tužbu protiv nekog uglednog društvenog čovjeka, da tako kažem, uglednog u društvu, napokon će ju obraditi, napokon će ju pročitati, dignut će optužnicu i ako ima dokaz da oni će taj, uz pomoć dakle, sudstva taj proces dovršiti i kazniti odgovorne.